Hrvatska je prva u jugoistočnoj Europi digitalizirala televizijski signal. Prijelaz s analognog na digitalni prijenos televizijskog signala nije jednostavan, te uz tehnološku i zakonsku pripremu zahtjeva međunarodnu usklađenost frekvencija za emitiranje. Kako bi se poboljšala regionalna usklađenost u prijelazu na digitalnu televiziju, pokrenut je projekt Digitalna televizija u jugoistočnoj Europi. Digitalni televizijski signal ima mnogo prednosti. Jednim televizijskim kanalom može se prenositi više programa, bez smanjenja kvalitete slike. Također, digitalna je televizija otporna na šum, izobličenje i interferenciju. U listopadu 2010. na Sljemenu su isključeni odašiljači analognog signala. Tako je Hrvatska postala prva zemlja u jugoistočnoj Europi s digitaliziranim televizijskim signalom. Možemo reći da je Hrvatska obavila prelazak prije čak i same Italije, pa Slovenije, čak i Austrije, a Mađarska ni danas još uvijek taj postupak nije završila. Da ne kažemo tu, recimo, gdje je Bosna, koja nije ni započela za sada taj postupak prelaska s analogne na digitalnu televiziju. Tu je Srbija koja je krenula nešto s tim, međutim isto tako ne očekuje se da će uskoro baš dovršiti. Prijelaz s analognog na digitalno odašiljanje složen je proces. Uz odgovarajuću tehnologiju i infrastrukturu nužan je i prikladan zakonski okvir. Frekvencije potrebne za pružanje digitalnih usluga moraju biti međunarodno odobrene. To pak zahtjeva regionalnu usklađenost. Zato su tijela nadležna za regulaciju tržišta elektroničkih komunikacija odlučila pokrenuti projekt Digitalna televizija u jugoistočnoj Europi. Ovaj projekt je bitan toliko da harmonizira taj prelazak s analogne na digitalnu televiziju u regiji i omogući, znači, poslije daljnji razvoj kako digitalne televizije, tako i uvođenje novih informacijsko-komunikacijskih tehnologija i usluga. Digitalizacija jugoistočne Europe bit će ubrzana i olakšana usklađivanjem nacionalnih zakonodavstava, tehnologije i standarda. Nove usluge postaće tako dostupne velikom broju korisnika u regiji. No, digitalizacija ima i naličje. Njezinim razvojem nastaje digitalni jaz. Riječ je o obliku društvene isključenosti, uzrokovane otežanim pristupom suvremenim tehnologijama. Smanjivanje te nejednakosti bio je jedan od ciljeva projekta. Razvijenije zemlje možemo reći da imaju bolji pristup, kvalitetniji pristup digitalnim uslugama od nerazvijenih. Možemo govoriti o digitalnom jazu na globalnom nivou. Kad govorimo o digitalnom jazu unutar jedne zemlje, onda gledamo na pojedine segmente društva i na njihovu spremnost, odnosno mogućnost pristupa pojedinim sadržajima. Digitalnim odašiljanjem oslobađa se dio frekvencijskog spektra, koji je inače potreban za analogni televizijski signal. Taj dio spektra naziva se digitalna dividenda. Ako se te slobodne frekvencije savjesno upotrijebe, mogu biti izvrsna poluga u borbi protiv digitalne nejednakosti. Ono što se trebamo zapitati, znači, koje još usluge, interaktivne, nove usluge želimo pružiti hrvatskom stanovništvu kako bi ono imalo najveće koristi od digitalne dividende. Tu bi svakako trebalo uključiti neprofitne medije na lokalnim razinama da se poveća razina pluralizma medija u Hrvatskoj, odnosno izbora, da se potiče proizvodnja audiovizualnog sadržaja i drugih sadržaja. Također, interaktivne usluge koje su bazirane na internetu, znači za pojedine ranjive segmente društva. Smjernice za uporabu digitalne dividende možemo svrstati među najvažnije rezultate projekta. Jednako tako i studiju o mogućnosti uvođenja novih usluga i usporednu analizu zakonskih okvira za prijelaz s analognog na digitalno odašiljanje. Spomenutim dokumentima i analizama te razmjenom iskustava na konferencijama i radionicama omogućeno je poboljšanje postojećeg okružja za razvoj digitalizacije u državama regije. Dokumentaciju, studije, analize i preporuke koje smo dobili u sklopu ovog projekta su također dodatna vrijednost koja nama već konkretno pomaže. Znači, trenutno radimo na nekim stvarima za koje većinu odgovora možemo naći u dokumentaciju koju smo prijemili u sklopu. Projekt Digitalna televizija u jugoistočnoj Europi pokazuje kako, usprkos razlikama, regulatorna tijela iz država jugoistočne Europe izvrsno surađuju na ostvarenju zajedničkog cilja. Ta odlična suradnja, ta platforma uključenih partnera. Tu se ispostavilo da nemamo onih koji su na prijetnji i onih koji nisu. Ispostavilo se da taj prenos znanja, informacija, ideja ide u svim pravcima.
Napori zemalja jugoistočne Europe sukladni su s europskim ciljevima na području digitalizacije. Naime, Unija do 2020. želi kreirati jedinstveno digitalno tržište, osigurati svim građanima pristup brzom internetu, smanjiti digitalnu nejednakost, poboljšati informatičku pismenost, te poticati ulaganja u istraživanje i razvoj. Kako bi se to postiglo, Europska komisija radit će ponajprije na stvaranju stabilnog zakonskog okvira. Za postizanje tih ciljeva koristit će se i sredstva iz strukturnih fondova.